Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Evo kao što već vjerojatno svi znate, Sergej Jakirović je dobio otkaz nakon onog rekordnog i povijesnog rezultata u Europi, nažalost negativnog i poraza od Bajerna od 9-2. Već se nakon utakmice počelo razgovarati u kuloarima o tome da će Jakirović dobiti otkaz i ja sam bio poprilično siguran da će dobiti otkaz jer znamo da je nekoliko puta već jakirović bio jako blizu otkaza i znamo da dinamove partije što u prošle godine kada je bio trener pa i neke važnije utakmice na početku ove sezone dinamo nije pokazao neki napredak u igri jakirović unatoč tome što je tražio prijelazni rok i pripreme imao je čak dva prijelazna roka i dva puta pripreme nije uspio napraviti da Dinamo igra bolje, da bude bolji, da na terenu dominira, barem govorimo o HNL-u, jel ne o Evropi, tako da e, eto, već dugo vremena se to zna i mislim da ovaj poraz protiv Bajerna je poslužio upravi, odnosno predsjedniku Zajecu, da e, napravi e, ono što je potrebno da bi se razdrmala momčad dok još ima vremena, odnosno dok je još početak prvenstva, jer već dugo vremena znamo da Zajec i ova nova uprava što je došla nisu baš neki bili veliki fanovi Jakirovića, istini za volju, oni jesu njemu dali podršku i sve, ali nisu bili neki fanovi. Jakirović ajmo reći, zadnji čovjek u Dinamu koji je ostao još od one prethodne uprave na nekoj važnoj poziciji. Jel tako, na poziciji trenera. Tako da, e, iskoristili su ovu sad situaciju gdje je Dinamo poražen kako je poražen u Europi. Ovaj, i to će u, ostati za uvijek zapisano. E, Jakiroviću, ja sam puno puta pričao o Jakiroviću i, i napravio sam neke čak posebne i videe o njemu. Tako da neću se osvrtati previše na to kakav je on bio jer sam već bio sve rekao što mislim. E, neminovno je da je čovjek osvojio e, trostuk u krunu u sezoni koja je bila jako teška i turbulentna. No, međutim, i sam Jakirović je rekao na e, pres konferenciji kada su ga upitali e, da li bi situaciju u Hajduku usporedio sa situacijom u Dinamu, on je rekao da to uopće nisu iste situacije, da je on uvijek imao mir i da je mogao normalno raditi. Tako da samim time je rekao da nije imao oko toga problema toliko ali činjenica je da mu je puno puta visila omča oko vrata kako bi rekli jel tako da kažem čovjek je osvojio trostruku krunu na način na koji je osvojio to je bilo jako teško bilo je tu i sreće i nekih sretnih okolnosti bilo je tu i iskustva pojedinih igrača koji su na iskustvo u nekim utakmicama izvukli Dinamo. Svega je tu bilo i naravno, ima sigurno i, i neke zasluge i Akirović u, u cijeloj toj e, priči, ali ovaj, kada gledam neke ljude koji govore da je on donio trostruku krunu i da je on to sve napravio, apsolutno se tu ne bi složio, zato što mislim da je to e, splet svih okolnosti i kvalitete igrača i iskustva koji su u najvažnijim utakmicama odlično odigrali i reagirali. A, znači, Hajduk i Rijeka koji su podbacili u najvažnijim momentima sezone i Kažem, naravno, ovaj, sreća prati hrabre i doza, bila je doza i sreće na Jakirovićevoj strani. Tako da, kažem, svi ti faktori su utjecali na to da Dinamo prošle sezone poluči na kraju rezultat koji je polučio u možda po meni u za zadnjih deset godina najtežoj sezoni za Dinamo. Jer ne samo na terenu, nego svi znamo i šta se događalo oko promjene e, vlasti unutar Dinama, novi ljudi, e, izbori i tako sve. Tako da kažem, unatoč svemu tome, Dinamo je uspio napraviti ono što nitko nije očekivao, svi su mislili da će Dinamo pokleknut prošle sezone. I, i tako da jakirović je tu zajedno sa igračima uspio to ostvariti to mu se ne može oduzeti i, i bit će zauvijek zapi, zapisano da je osvojio trostruku krunu sa dinamo u prvoj sezoni u kojoj je vodio tako da to je to kažem zajedno se zahvalio treneru isto svi se trebamo zahvaliti hvala lijepo na trofejima ovaj, bilo je lijepo dok je trajalo i život ide dalje takav je trenerski posao i to je to mislim da, gled, da je dinamo najvažniji pogotovo za navijače dinama bi dinamo trebao biti najvažniji i kažem e, kada gledamo klub i kada gledamo igre dinama u posljednje vrijeme to nije bilo to i ne treba živjet na staroj slavi to uvijek govorimo i kad spominjemo i reprezentaciju i sve e, ne znači da ako si osvojio neke e, titule i nešto da sad treba ne znam koliko te držati na klupi i unatoč lošoj igri i unatoč svemu e, zbog toga ok određeni kredit postoji ali taj kredit e, kada treniraš dinamo se vrlo brzo potroši tako da jakirović se potrošio po meni ne, ne u ovom porazu protiv Bayerna, Ja sam uvijek govorio, meni nije problem ovaj Bayern, To je samo, ajmo reći, nek glupi izraz, ali neka šlag na tortu. Glupo je sad, jer to se obično koristi taj izraz u nekim pozitivnim stvarima. Ali mislim da ovaj poraz od Bajerna je ogolio sve ono što smo pričali da ne valja u igri Dinama i sve one slabosti u Dinamovoj ekipi pod Jakirovićem koje smo upozoravali u ovim nekim drugim utakmicama, pa čak i u onim utakmicama u prošloj sezoni. I jednostavno, eto, to se moralo dogoditi. Ja sam, sjećam se, kada sam vidio lice Zajeca na utakmici protiv Hajduka, na tom licu ste mogli vidjeti da je ljut, da nije zadovoljan onako kako Dinamo izgleda na terenu i to je već se tad vidjelo da, da ovaj. A i e, ona utakmica u rijeci protiv Rujevice, protiv Rujevi, u rijeci protiv Rujevice. Na Rujevici protiv rijeke isto tako dosta je to bilo bez kohones, kako volimo reći, e, mlako e, i to je to. Izgleda da Jakirović nije mogao e, dobiti od igrača ono što treba. On je rekao i nakon Bajerna, kada budem vidio e, da me igrači ne slijede, e, ja ću to sam riješiti, jel, ovaj, malo sam imao problem s tom izjavom nakon utakmice, jer baš u toj utakmici protiv Bajerna se vidjelo da te igrači uopće ne slijede, tu nije bilo ni trke, ni agresije, ničega već što smo sve pričali. Uglavnom, eto, Sergej Jakirović je bivši, kao što vidite na ekranu, uh, u medijima se pojavljaju razno razna imena, ovaj, kao potencijalni nasljednici. Za sada uh, će Perković, pomoćni trener, voditi Dinamo do daljnjega, uh, jer Zajec je rekao da treba dobro promisliti, treba, slažem se oko toga, ali mislim da, da, oni sad ne smiju uopće spavati, da treba što prije naći trenera. Ne kako sam negdje pročitao da će Perković voditi momčad sljedećih deset dana, ali to, je, to mislim da nije dobro. Uh, ne treba naravno ni brzat, ali mislim da treba što prije uh, naći trenera, kvalitetnog i da se krene, znači da upozna slačionicu, da se prilagodi i da krene sa radom što prije, jer prvenstvo je počelo, Liga prvaka se igra, nema se tu vremena za pretjerano i po meni bi bilo dobro da dođe neko ko je upoznat otprilike sa hnl sa Dinamom i tako da, da, bude što manja prilagodba, jel tako? Tako da, kažem, e, ako je istina ovo da, da će se čekati jako dugo dok se izabere trener, mislim da to nije dobro, mislim da sad kažem treba biti, linije trebaju biti užarene, treba se zvat treba, nije lako, nije lako treba naći trenera kvalitetnog treba tu i stožer On ima, svaki trener ima svoj stožer i sve, i to treba sve dogovoriti, uvjete uvijek, nije to sad lako sigurno je da Zajec i uprava nisu bili spremni na ovo što će se dogoditi u, u Minhenu, ali s druge strane isto tako mislim da kažem sada ova situacija protiv Bajerna je nekako i možda dobro došla upravi jer imaju dobar razlog za smijeniti Akirovića, a da im se to znači, ne uzme za zlo. Ajmo to tako reći. Jel? Makar kažem i prije Bajerna ja sam govorio da ne izgleda to dobro što se tiče Dinama pod Jakirovićem i, i da mislim da tu neće biti nekog napretka. E, tako da, eto, idemo sad malo pogledati koji su to kandidati za Dinamovu klupu i koga bi ja osobno volio vidjeti na dinamovoj klupi za koga mislim da bi donio ono što treba u dinamovoj slačionici e, vidite na ekranu tu su niko kovač nenad Bjelica, igor bišćan matija Kek, željko sopić to su neka od imena koja se vrte naravno tu je i jedin terzić i goran tomić i ima jako puno imena čak i bilić i štimac i jao milijun imena ima ali dobro, to je sad tako, sada je to svima zanimljivo zato što ovaj, prvo su svi čekali jučer cijeli dan kako su govorili bijeli dim da, da li će Jakirović dobiti otkaz ili ne iz Maksimira, ovaj, a sada će se svi baviti s time tko će biti novi trener. Tako da mislim, eto i mi u ovom videu raspravljamo o tome tko bi mogao naslijediti Sergeja Jakirovića. Tako od ovih imena tu mislim da rješenje koje bi bilo najbolje Uh, bi bio po meni uh, Nenad Bjelica. Nenad Bijelica. i sad ću ubrzo odma reći zašto mislim da bi Nenad Bjelica bio najbolje rješenje i najbrže rješenje. Uh, prije svega dobili smo neke informacije uh, da Dinamo uh, do trenutka kada je Jakirović uručio otkaz što je bilo prije nekih sat i pol, dva je, do tada nije kontaktirao još niti jednog trenera unatoč svim ovim napisima koje smo čitali protekla dva dana u novinama. Ovaj, tako da i ja sam čak dobio informaciju iz prve ruke ovaj, da, da Bijelicu još uvijek nitko nije kontaktirao kad sam već kod Bijelice. E sad, zašto bi volio Bijelicu? E, Bjelica malo mi se zamjerio nakon onih izjava kada je napustio Dinamo i sve, ali što se tiče nogometnog znanja, tu je, to je neupitno. E, s druge strane, e, Nenad Bjelica poznaje jako dobro slačionicu Dinama poznaje klub poznaje sve i vrijeme za prilagodbu nema ga on uopće ne bi trebao imati vremena za prilagodbu niti mu je potrebno jer on jako dobro i poznaje ekipu, možda neke ove nove igrače, ali jako dobro zna kako funkcionira i ako pogledamo Dinamo pod bijelicom je stvarno igrao dobar nogomet i mislim čak Petković, kada evo uzet ćemo primjer, Petković pod bijelicom je igrao možda najbolji nogomet. Jel? Tako da kažem, bijelica odličan stručnjak, poznaje Hrvatsku nogometnu ligu, jako dobro poznaje Dinamo i mislim da, da bi to bilo onako najbrže, najbezbolnije rješenje što se tiče Hrvatske lige i Dinama. E, drugi kandidat koji se spominje, koji poznaje Hrvatsku ligu je Željko Sopić. Znamo da je on onako karizmatičan, e, fajter, mangup zagrebački i to sve. Ovaj, e, sigurno je da, da ima neku kvalitetu i, i što se toga tiče je ovaj, specifičan. Ali mislim isto tako da, da što se tiče Europe i malo ovak nekih stvari da tu isto mu možda malo fali iskustva, jel tako? Ali dobro, mislim, Sopić ko Sopić, jel možda, možda, mu treba dati priliku, Nik, ne znam. Uglavnom, e, od tih jačih imena spominje se još Niko Kovač, najviše, e, no Niko Kovač, e, mislim da super je trener, red, rad, disciplina, nešto slično koga Tuzo kad je došao u Hajduk, Znamo da je to njemački mentalitet, znamo da pod Nikom Kovačom bi bilo jako puno trčanja i trke i s time moram reći da bi bio zadovoljan. Ovaj, I znamo da Niko Kovač nema pardona, nikad je trenirao Bayern, a ima stvarno životopis jako dobar, Nikad je trenirao Bayern ovaj, nije se ustručavao uopće niti sa puno većim zvijezdama ovaj, uć u neki fight, sukob i on mora biti glavni, on je autoritet u slačionici i to je to. Tako da zbog toga mi se to sviđa, ali jako teško da će se to realizirati, jer Niko Kovač je trenirao vrhunske klubove, ovaj jako zadnji ugovor mu je mislim bio u Wolfsburgu 4 miliona eura po sezoni, tako da vrlo teško je jako skup trener, tako da nisam siguran da bi Niko Kovač mogao doći. Spominje se ime i Igora Bišćana, svi znamo da Igor Bišćan je ajmo reći ljubimac Velimira Zajeca. I Velimir Zajec ga iznimno cijeni i poštuje, ovaj, on je sad na radu u, na Bliskom istoku, ali možda, kažem, nikad se ne zna, Zajec ga uspio nagovoriti da se vrati u Dinamo i tim potezom bi Zajec zaokružio i u Dinamo vratio sva četiri bivše igrača Dinama koji su se nekad borili pokretali one neke promjene kada su htjeli, to su Šokota, Marić, Bišćan i Dario Šimić. Tako da, kažem, postoji opcija i da, da Zajec vrati Bišćana, eto, vidit ćemo da li, da li će se to desiti ili ne. I još neka ovako interesantno jedno ime je Matijaš Kek, izbornik Slovenije. Znamo da Kek kotira jako dobro kod svih hrvatskih navijača ne samo dinamovih već rijekinih i hajdukovih i kad god je neka smjena od, u rijeci Hajduku u uvijek se zaziva Matijaš Kek, tako da isto se dešava sada i sa dinamom ali kada pričamo o matežu keku on ima dobar ugovor na klupi je slovenije radi dobar posao sa slovenijom nije mu prenaporno nije prestresno kao što bi mu to bilo u Dinamu, tako da mislim da šanse za Mateža Keka su iznimno male. Eto, ostaje nam da pričekamo da vidimo kako i šta će uprava Dinama odlučiti. U vremenu vi mi komentirajte naravno što vi mislite ko je najbolji izbor za novog trenera Dinama i koga bi vi voljeli vidjeti na klupi Dinama. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav od Dede.